Я снага моя свай, понятай, что сгази неприятеля певам и кличем победу. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Predraga braćo i sestre, neka je Gospodin sa svima vama. Neka Gospodin bude danas u vašim srcima. Sve vas od srca pozdravljam na početku ovog 39. po redu karizmatskog susreta. Evo, došli smo zajedno da proslavimo i da uzdignemo našeg Isusa. Želimo reći da je Isus kralj. Želimo da reći da je Isus kralj ovoga mjesta, da je Isus kralj na ovome mjestu gdje smo mi sada, ali želimo isto tako reći da Isus i da želimo da Isus bude kralj naših srdaca i kralj naših obitelji, da bude kralj na našem radnom mjestu i da Isus bude kralj, evo, u čitavom našem svijetu, u čitavoj našoj zemlji. Želimo uzdići Isusa kao kralja. Evo, zato danas, dok sve skupa pozdravim na početku, moram samo reći, malo je neobično, po prvi puta smo ovako na otvorenom. Zadnje dva puta, kao što i sami znate, da je u Ciboni nam bilo tijesno i pretjesno, no ovdje nam je Gospodin dao puno prostora. Ali ono što ćemo mi moliti danas, da njegova prisutnost koja bude na ovom mjestu, po našem slavljenju i po našim molitvama, da se proširi na čitav ovaj kraj Velike Gorice. Isto tako molimo da se njegova prisutnost i blagoslov koji ćemo ovdje izmoliti, da se proširi po vama, da dođe u vaše krajeve i u vaša mjesta. Ne samo u vaše obitelji, nećemo biti škrti danas. Božja milost je toliko ogromna da želi dohvatiti, evo, sve ljude do svih krajnih granica. Evo, braće i sestre, kao braća ovdje smo zajedno, želimo svoja srca uzdići Isusu. Ovako će tijek susreta ići. Sada je na početku slavljenje. Odmah poslije slavljenja će biti nagovor, prvi dio, pa onda igrokaz od naših mladih iz Pule koji su u tečaju nove evangelizacije. Poslije igrokaza će odmah biti sveta misa. Svetu misu će danas predvoditi jedan dragi, jako dragi nam svećenik koji ove godine slavi 50 godišnjicu misništva. Mi se tome radujemo, to je monsignor Josip Frkin. Poslije će biti pauza, poslije svete mise, a onda u drugom dijelu će Josip nastaviti sa nagovorom, imati svoj nagovor i na kraju će doći molitva za oslobođenje i za ozdravljenje. Pa evo, ja vas pozivam, pripremite svoje srce. Pripremite svoje srce jer Bog vas želi danas dotaknuti. Neka ni jedna osoba koja je došla danas ovamo na ovo mjesto, neka ne ostane nedotaknuta. Neka ne bude i ne misli da ju Bog ne voli. Pa evo, danas se želimo na početku ovog susreta predstaviti da vidimo odakle smo došli, kao što je običaj. Želimo biti kao jedna velika obitelj i u toj obitelji želimo da bude podignut Isus, da želimo da danas duh vjere se oslobodi na ovome mjestu. Kroz duh vjere da Bog bude prisutan i da On čini svoja djela. Da On dođe onima kojima je teško u pomoć. Da oni koji su ucviljeni, da Gospodin dođe i da donese svoju utjehu. Vjerujem da smo ovamo došli sa različitim potrebama. Da ste ovdje došli sa različitim možda i teretima života. Da ste došli donijeti svoja srca na ovaj Božji oltar sa molitvom da vam Bog bude bliz i da iskusite njegovu ljubav. No ono što ćemo danas moliti je da Isus bude prisutan. Molit ćemo da se On proslavi na ovome mjestu. Molit ćemo da On protegne svoje ruke na vas i da vas blagoslovi. Da liječi ono što je bilo bolesno. Da oslobodi ono što je bilo zarobljeno. Da slomi sve lance. Da slomi okove i jarmove s kojima je đavao tlačio naše živote i obitelji. Zato smo ovdje. Znamo kada smo zajedno i da je naša vjera jača. Po toj vjeri neka se Bog proslavi. Neka njegova slava bude nad ovim mjestom. No, ali kao obitelj želimo prepoznati svoju braću i sestre. Želimo slaviti Boga zajedno jer nismo stranci. Isti Duh Sveti je u meni i u vama. Isti Duh Sveti je u nama koji smo ovdje i onima koji će predvoditi slavljenje. Isti Duh Sveti, ona spaja u jednu veliku obitelj. Mi se želimo prepoznati kao braća i sestre i želimo Bogu zahvaliti što imamo jedni druge.
i želimo evo dati ovo vrijeme Bogu da On ispuni svojom prisutnošću i da oslobodi snagu svoga kraljestva i u vaša srca i na sve ove prostore. Pa dakle da se predstavimo, da vidimo odakle smo mi to došli. Evo da vidimo iz Primorja i Istre gdje su nam Istrijani i Primorci. Ustanite, maknite nam lijepo da vas vidimo. Sada bih molio da ustanu braća iz Dalmacije koji su došli, da vidimo koliko ih ima Dalmacija. Hvala Bogu na svima vama. Molim evo da ustanu i da nam mašu lijepo braća i sestre iz Banije, Like, Korduna i Gorskog Kotara. Banija, Lika, Kordun, Gorski Kotar. Do sada su Slavonci uvijek bili nekako najagilniji, pa molimo Slavonce da se dignu, da vidimo gdje su oni. Hvala Gospodinu. Neka vas Gospodin blagoslovi. Želimo vidjeti braće i sestre iz Varaždinske biskupije, znači tu unutra spada i Međimurje također. Evo, vi ste predstavnici za svoju biskupiju i molim da zaista Gospodin radi preko vas i da donese blagoslov u vaše krajeve. Evo, molim da sada se dignu i da nam mahnu i mašu svi iz Zagrebačke nadbiskupije. Dakle, svi koji ste iz Zagrebačke nadbiskupije, gore na noge se. Hvala Gospodinu. A sada bih molio da vidimo, premda malo teško dade sve vidjeti i promatrati, sve one koji su iz Zagreba, samo iz grada Zagreba, neka Zagrepčanci se ustanu da vidimo koliko njih ima ovdje. Nastavljamo sa slavljenjem, želimo Bogu dati najbolje od sebe za njega i ovako reci svome susjedu lijevome i desnome, Bog te ljubi i želi te spasiti. Otvori mu svoje srce. Zaplješimo našem Gospodinu, jer On je Bog. Ti si Gospodine Bog. Želimo ti slaviti svi svojim srcem. I pjevamo zajedno, ti si Bog. Ti si Bog. Priznati da ti si
si Hriste Bog. Govori sada Isus u ovom pjesmu. Uhvatimo se zajedno za ruke i pjevamo Isus.
moliba Duha Svetoga da dođe na ovo mjesto. Yeah.
Gospodine, ti si moj zakon, ti si stjena moga života, moj štit, utvrda u koju se sklanjam, ti Gospodine. Podigni glas, podigni glas, svoju slavu svoga kralja, slavu svoga Isusa, cijela zemlja, neka rade slavu svome kralju. Podigni glas, svoj slavi na sad, samo mi. Podići ruke, slavite ga u drugim jezicima, blagoslivite svoga kralja. Molite u jezicima vi koji imate dar jezika, vi koji nemate dar jezika, jednostavno blagoslivajte Isusa. Sam izgovarajte, moj Isus, moj Gospod, ne postoji nitko kao ti. Ti si moj Bog, ti si moj Bog, ti si moje sve. Ti, Isuse, došao si na ovaj svijet da me spasiš. Otišao si na križ radi mene, da proliješ svoju krv, da bi tvoja krv uništila sve moje grijehe i sve zlo, i da bi skinuo s mene osudu i moju krivicu, da bi me pomirio sa mojim Ocem. Hvala ti, Gospodine, za ljubav kojom si me ljubio sve do smrti. Otvaram svoje srce danas tvojoj ljubavi, Gospodine. Reci Gospodinu da želi da te dotakne svojom ljubavlju. Otvorimo svoje srce. Otvori svoje srce, Gospodinu, jer zamoli ga, Gospodine, tu sam danas pred tvojim licem. Ja čezim da me ispuniš, ja čezim da me dotakneš, ja čezim, Gospodine, da tvoja prisutnost dođe u moju dušu. Ja čezim, Gospodine, da tvoja sloboda ispuni moje srce, da me oslobodiš od ropstva grijeha, da podigneš taj teret koji me tlači, taj teret iz moje duše koji me vuče prema dolje. Dođi, Isuse, budi moj kralj. Dođi, Isuse, budi moj spasitelj i moj Bog. Dođi i oslobodi me. Oslobodi me, Gospodine, ti koji si dao svoj život za me. Dođi, Isuse. Dođi, Gospodine. Recimo da ga izabereš za svoga kralja i spasitelja. Da mu predaš svoje srce. Uđi, Gospodine, moj duh. Uđi moje srce, budi moj Bog. Spasi me danas. Spasi svoj narod, Kriste, kralju. Spasi svoj narod. Spasi ga od grijeha njegovih. Spasi ga od svakoga zla. Od svake sile prokletstva. Spasi svoj narod, Isuse. Od tlačenja zloga. Oslobodi svoj narod. Oslobodi nas. Danas smo kao tvoja djeca. Kao tvoji sinovi, Oče nebeski. Pred tvojim licem. Da ti se klanjamo. Da te obožavamo. Da ti podignemo svoje srce. Da ti damo svoj glas. Tvoji smo, Gospodine, izi svoju ljubav, izi svoju ljubav. I recimo, Gospodine, uzmi me u svoj zagrljaj,
uzme me u svoj zagrlje, pod svoje okrilje. Neka me nitko ne odvoji od tebe, neka me ništa ne odvoji od tvoje ljubavi, Isuse, jer ti si moj život, ti si moje sve. Blagoslovi me danas, blagoslovi me, predivni duše sveti, jer te molim, oslobodi svoju prisutnost, jer te molim, obznani nam prisutnost i slavu živoga Boga na ovome mjestu. Predivni duše sveti, neka Božja slava se oslobodi nad ovim mjestom, nad ovim stadionom, nad ovim ljudima, Gospodine, tvoja slava, neka se oslobodi sila Božjega kraljevstva, da bi narod tvoj u tebi mogao biti slobodan, da bi mogli danas klicati u radosti, jer si nas ti oslobodio i donio nam život u punini. Izi svoju ljubav u srca naša, jer mi smo danas pred tobom kao prazne posude, koje čezu da ih ti ispuniš, da nas ti blagoslaviš, dotakni nas svojom ljubavlju, dotakni nas, Gospodine, slomite lance zloga nad našim životima, slomi okove grijeha, slomi sve jarmove, Gospodine, i oslobodi svoj narod koji je bio tlačen, da živimo u slobodi tvoje ljubavi, u slobodi djece Božje, blagoslovi nas, Isuse, blagoslovi nas. Zamolimo 3, 4, 5 puta glasno, Gospodine, blagoslovi nas. Blagoslovi nas svojim ljubavlju, blagoslovi nas svojim oslobođenjem danas, blagoslovi nas svojim spasenjem, Gospodine. Izli svoju silu, izli svoju prisutnost na ovom mjestu. Objavi nam svoju slavu, Gospodine. Razgoli svoju mišicu nad ovim mjestom. Razgoli svoju mišicu, Gospodine. I blagoslovi svoj narod. Neka bude znamenja, neka bude čudesa, neka bude ozdravljenja danas na ovom susretu. Neka budu ljudi koji se obraćaju, neka budu ljudi koji primaju tvoje spasenje, neka budu ljudi koji su ispunjeni tvojim sinom Duha Svetoga. Proslavi svoje ime, Gospodine. Proslavi svoje ime. Isuse, budi uzdignut na ovome mjestu, u našim srcima, u našim životima. Ti koji živiš i vladaš u vijeke vjekova. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Dajmo jedan veliki pjesak našem Isusu, otkupitelju, spasitelju. Slava ti, kralju, slava ti, Isuse. Ti si zaslužio naše najbolje. Blagoslivljamo te i prosiramo svim žarom svoga srca. Tebi je sva hvala, slava i čast. Budi blagoslovljen, slava ti, Isuse. Ovaj pjesak je za tebe, Isuse. Ovaj pjesak je za tebe, kralju našega srca, ljubljeni naš, Gospodine naš. Sačuvaj nas u svome imenu, sačuvaj nas, Gospodine, da nitko od nas ne bude izgubljen za vječnost, nitko od nas koji smo ovdje. Slava ti, čast, Isuse. Amen. Bogu hvala za ovo vrijeme. A znate na čemu još Bogu hvala? Na snazi koju vam daje da ćete izdržati u ovom vremenu. Nikada nije tako loše da ne bi moglo biti gore. Međutim, nikada nije tako teško da ti Bog ne bi mogao dati snagu koja je potrebna za pobjedu i blagoslov u tvome životu. Bog je veći od svih tvojih problema. Nema veze što sada ti nosiš u svome srcu, nema veze kako se osjećaš. Znaj samo jedno, mi smo danas došli k svome Ocu Nebeskom. Mi molimo da nas Duh Sveti sjedini, da budemo kao jedno. Jedno stado i jedan naš pastir. I naš pastir, to je Isus. Koji nas okuplja oko sebe kao svoje stado, da ti dade svoj život. Da te vodi u svoj blagoslov. Da te blagoslovi svojom ljubavlju. Da podigne taj teški teret koji te možda ovoga trenutka tlači. Bog izjeva svoju ljubav. Budimo spremni, braćo, kroz čitav ovaj susret, za vrijeme čitavog susreta, otvorena srca pred Gospodinom, da Gospodin se šeće ovim vašim redovima, da dotiče u bilo kojem trenutku ovoga susreta tebe, tvoje srce i tvoj život, da bi mogao od njega primiti svoje oslobođenje i spas i ljubav za kojom žeđaš. Tema moga izlaganja i teme danas je pusti da se Bog bori za tebe. Okreni se svome susjedu, lijevome i desnome, samo mirno reci, ali s ohrabrenjem, ohrabri svoga susjeda i reci susjedu, brate ili sestro, pusti da se Bog bori za tebe.
Znate, neko misli, da li je uopće moguće da bi se Bog borio za mene? A neko misli, Bože, pa da li sam ja toga dostojan? Znaš šta, ti si dostojan da se Bog bori za tebe. Ti si dostojan zato što si dragocjen Bogu. Gospodin je ne samo da te je stvorio iz ljubavi, nego to što je Isus na križu umro za tebe, to je samo znak koliko te Bog visoko vrednuje i koliko te cijeni. Ti si dragocjen Bogu, ti si Bogu vrijedan, ti si Božji original i Bog se želi boriti za tebe. Ali moramo znati i biti svjesni samo jedne istine, Bog se može boriti za tebe samo u onoj mjeri koliko mu ti to dopustiš. Bog se želi boriti, njemu je stalo. On želi sve na dobro okrenuti tebi ako ga ljubiš. I ako mu otvoriš svoje srce i ako mu predaš svoje srce. Danas imamo jednu od najtežih tema, jer želimo obraditi jednu od najtežih lekcija koju je Gospodin Isus dao svojim učenicima. A to je bilo kada je rekao svojim učenicima, ljubite svoje neprijatelje. Činite dobro onima koji vas mrze. Blagoslivljajte one koji vas proklinju. Molite za one koji vas ogovaraju. Onome tko te udari po jednom obrazu, ti okreni drugi. I onome tko ti otima gornju haljinu, ne krati ni donje. Ove riječi uzete iz Lukinog evanđelja 6. poglavlje 27. do 29. redak. Jedne su od najtežih riječi i zahtjeva koje je Gospodin dao svojim učenicima. Ali znamo, Isus se nije šalio, on je to mislio za ozbiljno. Ajde da te pitam, što ti misliš? Jel ti možeš ljubiti svoje neprijatelje? Kako ti ljubiš svoje neprijatelje? Kako ti ljubiš svoga susjeda koji ti zagorčava život? Kako ga ljubiš? Kako ti ljubiš ljude na radnom mjestu koji te živciraju? Kako ih ljubiš? Znate, kad ovako razmišljamo, čini mi se da smo mi još uvijek možda malo, a možda i puno u starom zavjetu. Oko za oko, zub za zub. Jer da je to Isus rekao, to bi nam lako išlo. Oko za oko, zub za zub. Ali Gospodin kaže, ljubi svoje neprijatelje. Kak je to teško, a ipak to Gospodin od tebe traži. Vjerujte mi ljudi da on ne bi tražio nešto od tebe kada ti ne bi omogućio da to izvršiš. Tako da Gospodin pretpostavlja da je to moguće. On traži od tebe da ljubiš ljude koji su ti teški. On traži od tebe da ljubiš, da blagoslivljaš one koji ti zagorčuju život i koji rade protiv tebe. No moramo razumjeti jednu stvar. Mi se pitamo kako, a kako ja to mogu? No moramo razumjeti da u ljudskoj snazi mi to ne možemo. Čovjekova pala ljudska narav ne može proizvesti tu ljubav. Da bi mi mogli ljubiti svoje neprijatelje, da bi mogli blagosliljati one koji nas proklinju, da bi mogli činiti dobro onima koji nama čine zlo i koji nas mrze. Mi to ne možemo u paloj ljudskoj naravi. No, ali zato ćemo doći k Bogu. On nam danas želi dati tu ljubav, da u njegovoj ljubavi mi budemo mogli ispuniti taj njegov zadatak. No, da bi, vidite, mogli ispuniti taj recept, postoji Isusov lijek kako ćeš se ti zaštititi od svojih neprijatelja. Postoji Isusov recept kako ćeš ti moći pobijediti ljude koji su ti teški i kako ćeš ti moći pobijediti ljude koji ti zagorčuju život. Postoji Isusov recept i to su te njegove riječi. No, da bi to mogli ispuniti, moramo shvatiti najprije prvu stvar. Da čovjek nikada nije tvoj neprijatelj. Okreni se susjedu i tomu reci, zapamti da čovjek nije tvoj neprijatelj i da se ne boriš protiv čovjeka. Čovjek nije tvoj neprijatelj. Možeš mu reći, ja nisam tvoj neprijatelj. Čovjek nije tvoj neprijatelj. Tko je onda naš neprijatelj? Mi se pitamo, a šta, nije moj neprijatelj, a gle kako mi zagorčava život. Gle kako se bori protiv mene. Gle kako mi čini zlo. Gle kako mi čini nepravdu. I on nije moj neprijatelj.
razumimo danas, prva stvar, ako želimo svladati Isusovu lekciju, čovjek nije tvoj neprijatelj. Mi se ne borimo protiv ljudi, nego se borimo protiv đavla. Đavo je tvoj neprijatelj. Zli duh, on je tvoj neprijatelj koji radi preko slabosti drugih ljudi. I preko ti slabosti, preko toga čovjeka, đavo te onda napada, on te želi raniti. Đavo je taj koji te preko slabosti nekog čovjeka želi povrijediti. I ako mi budemo odgovarali na te ljude na ljudski način, ako na uvredu budemo odgovarali uvredom, ako na mržnju budemo odgovarali mržnjom i na osvetu osvetom, onda ćemo samo još više raspiriti Sotonu. I zlo će biti na kraju samo još veće. Na taj način, na fizički način, mi ne možemo se boriti protiv đavla. Ti se ne možeš boriti protiv zlih duhova tako da mrziš, tako da osuđuješ i osudom drugih ljudi, nego jedino na Božji način. Tako da Isus kaže, kada mi ljubimo svoje neprijatelje, vidit ćemo, danas ćemo moliti zato da primimo tu Božju ljubav. Kada mi blagoslivljamo svoje neprijatelje, kada molimo za svoje neprijatelje, znate što se onda događa? Mi osobaćamo takvu Božju snagu na te ljude koji rade protiv tebe i koji te napadaju. Takvu Božju snagu mi osobaćamo na te ljude da đavo, to zlo u njima, da bude razoreno. I kada zlo u njima bude razoreno, tada ti ljudi više neće imati snage. Tada ti ljudi više neće imati niti volje da te napadaju, niti da ti zagorčuju život. Zato je važno da shvatimo da se ne borimo protiv ljudi. I ako nam neki ljudi čine zlo, ako nam neki ljudi čine nepravdu, onda znajte da je to duhovna borba. To je taj demon, taj zli duh koji koristi njihove slabosti i želi te napasti da bi tebe povrijedio i da bi tebi načinio zlo. Zato protiv, dakle, u takvim teškim situacijama, protiv takvih neprijatelja, mi se moramo boriti na Božji način, ne na ljudski način. Morate razumjeti jednu stvar. Ako se mi budemo pokušali boriti za svoje pravo na ljudski način, na ljudski način, da na uvredu odgovaramo uvredama, ili da na osudu odgovaramo osudom, i da na mržnju odgovaramo mržnjom, znate što ćemo učiniti? Mi ćemo onesposobiti sebe, onemogućiti, da tako kažem, da se Bog bori za tebe. Ako se ti boriš na ljudski način za svoje pravo i ti misliš ja imam pravo, ako je on mene udario, onda ću ja uzvratiti njemu oko za oko, zub za zub. Vjerujte, ako mi tražimo pravo, svoje pravo, da se zaštitimo od ljudi, ali na ljudski način, vjerujte da ćemo onemogućiti Boga da se bori za nas na Božji način. A onda smo puno, puno izgubili. Jer se protiv svoga neprijatelja ne možeš boriti ljudskim oružjem. Jedino Božjim oružjem i Božjim receptom, a to je da ljubiš, da blagoslivljaš, da praštaš, da moliš, da činiš dobro. I zato ti treba Bog u tvome srcu. I ako budemo mrzili, ako budemo ogovarali, ako budemo činili zlo, mi ćemo Boga onemogućiti da se bori za nas. Tako, dok se mi borimo na ljudski način protiv naših neprijatelja, zahtijevajući svoje pravo i svoju pravdu, tada se Bog neće moći za nas boriti na Božji, na božanski način. Ako se mi odrećemo svoga ljudskog načela i svoga ljudskog načina, i ako mi svoje probleme danas stavimo u Božje ruke, ili ako imaš možda konflikt sa nekom osobom, neka osoba koja ti je teška i koja ti zagorčava život, i ako to danas staviš u Božje ruke i kaže, Bože, ja se ne želim na ljudski način boriti protiv te osobe, to stavljam u tvoje ruke, želim ići sa tvojim načinom, sa tvojim oružjem, tada ćeš Bogu omogućiti da On dođe i da se bori za tebe. Evo, želim vam to pokazati na jednom primjeru. Svi ste čuli za kralja Šaula i za Davida. Znate da je kralj Šaul bio prvi izraelski kralj. No u jednom trenutku Šaul je otpao od Boga. Bio je Bogu nepokoran i neposlušan. Bio je buntovan, nije ispunjavao više Božje zahtjeve, Božju volju i Boga je odbacio. I izabrao je za kralja svome narodu Davida. Rekao je za Davida, evo čovjeka po mome srcu. On će ispuniti sve moje želje. Tako je Bog umjesto Šaula izabrao Davida. No, što se dogodilo sa Šaulom? Šaul je bio ljubomoran i bio je ogorčen. On se nije mogao s time pomiriti, bio je zavidan. I on je se dao u potragu za Davidom. Znate što je želio učiniti? Želio je ubiti Davida.
Šaul je znao, ja želim zadržati svoju vlast, svoje prijestolje. Ja želim da moji potomci imaju vlast i prijestolje, da sjede na prijestolju poslije mene. David mi je smetnja. Davida ću maknuti jer neće on vladati. I jedan kralj je tragao za Davidom da ga uhvati. U tom traganju da bi uhvatio Davida i da bi ubio Davida, čovjeka po Božjem srcu. Jedan put je naišao na svećenike koji su ga skrivali. Jednog dana je kralj Šaul ubio 85 Jahvinih svećenika. Da je netko kralju Šaulu prije 10 godina rekao: Šaule, zbog svoga bunta i zbog svoje neposlušnosti ti ćeš jednog dana otpasti od Boga i ti ćeš jednog dana ubiti 85 Božjih svećenika. Znate što bi mu prije 10 godina Šaul rekao? Ti si lud. Nikada se to neće dogoditi. Ja nikada neću otpasti od Boga. Vidite, ipak se to dogodilo Šaulu. Zašto vam to govorim? Zato što ni jedan veliki pad se ne događa preko noći. Nema preko noći da bi se dogodio jedan veliki pad ili težak grijeh, nego malo pomalo. Kako ti odstranjuješ od Božjih zapovjedi i kako se ti malo pomalo predaješ grijehu, tako te grijeh se više hvata u svoje mreže. I prije nego se snađeš, prije nego što primitiš kako te duboko taj grijeh povukao, već ćeš biti u njegovim kanđama. I prije ili kasnije, ako se predaš grijehu i dugo živiš u tome grijehu, ti ćeš početi činiti takva zla, takve zle stvari za koje si nekada mislio da ih nikada nećeš činiti. Tako se Šaulu dogodilo. Nekada je bio Boži pomazanik, a onda je otpao od Boga. I ne samo da je otpao od Boga, nego se sada borio protiv Davida, koga je Bog izabrao za kralja namjesto Šaula i želio ga je ubiti. Toliko daleko je to otpadništvo odvelo Šaula. Da ga je taj grijeh zaslijepio, a mržnja je zaslijepila njegove duhovne oči. On je samo znao jedno: ja moram maknuti svoga takmaca. Ja se moram osloboditi Davida. I to mu je bilo na srcu. I on je tražio, tragao za Davidom. Jednog dana, kaže, kada čitamo u prvoj knjizi o Samuelu, 24. poglavlje, i prva knjiga o Samuelu, 26. poglavlje, čitamo kako jednog dana je David, bježeći od Šaula, koji je išao na njega sa vojskom od 3000 vojnika, on ide na Davida i na njegov tim. Jednog dana, dok je tako Šaul gonio Davida u pustinji Zifu, navečer, bila je noć, smrklo se i njegova vojska spavala. I David sa svojim slugom Abišajem je prodro sred Šaulovog tabora. Došli su sve do Šaulova šatora. I kada je David došao do Šaulova šatora, došli su do samoga Šaula. A kaže da je Jahve pustio tvrd san na čitavu Šaulovu vojsku. Nitko se nije probudio i nitko nije primijetio. Znate, kada je David se našao u takvoj situaciji, David je mirno mogao reći: evo gledaj, to je to. Bog mi predaje u ruke moga neprijatelja. I pokraj Šaulove glave bilo je zabodeno koplje. I David uzima to koplje, a Abišaj njegov sluga kaže: dozvoli da ga probodem. Dozvoli da probodem Šaula i ti si se riješio svoga neprijatelja. Znate, pazite što vam govorim. David je bio u jednoj velikoj kušnji. David je pomislio: evo, to je ta situacija. Bog je pustio tvrd san na čitavu Šaulovu vojsku i meni je u ruke predao moga neprijatelja. David je imao svako pravo da ubije Šaula. Ljudski gledajući, imao je svako pravo. Jer bilo je: ili će Šaul ubiti Davida, ili će David ubiti Šaula. David je imao pravo, ili. Bilo je pitanje života i smrti. I sada tu pred njim Šaul. Šta biste vi učinili da ste se vi našli na Davidovom mjestu? Šta bi ti učinio? Znate, Abišaj kaže: ubi ga, riješio si se svoga neprijatelja. I kada se riješi svoga neprijatelja, ti ćeš biti kralj, jer zato je tebe Bog odabrao. Znate što je David rekao? Šta mislite, je li David ubio Šaula? David je rekao: neću podići svoju ruku na Božeg pomazanika. Jer nemoguće je da ubiješ Božeg pomazanika, a da ostaneš nekažnjen. Neću ga ubiti. Jer vidite jednu razliku između Šaula i Davida? Šaula je zaslijepila mržnja. I u toj mržnji,
Šaul je postao ne samo neprijatelj Boži, nego i neprijatelj čovjeka. David mu je vjerno služio, ali mržnja od čovjeka može učiniti da postane zvijer. Da počinje činiti takve strahote zbog koje se kasnije može kajati čitav život. No, i David kaže, ja neću ubiti Božjeg pomazanika. Iako je mržnja zaslijepila Šaulovo srce, David nije dopustio da ta mržnja uđe u njegovo srce. Ja samo ovako razmišljam. Da je David kojim slučajem dopustio da mržnja uđe u njegovo srce, znate što bi se dogodilo? Bog se ne bi mogao boriti za Davida. Jer tamo gdje je mržnja, tamo nema Boga. Bog je tamo gdje je ljubav, Bog je ljubav. I da je dopustio David da mržnja ispuni njegovo srce, Bog se ne bi mogao boriti za Davida. No, ali David se nije dao zaslijepiti mržnjom. No, i kada se Šaul probudio, David je ostavio, uzeo njegov koplje i vrč, otišao je daleko na vrh planine brda s druge strane. I kada se ujutro Šaul probudio, David je zavikao, ej Šaule, gledaj, Bog te je noćas predao u moje ruke, a ja te ipak nisam ubio. Jer nisam želio podići ruke na Božeg pomazanika. Kao što je danas, tvoj život bio mio i drag u mojim očima. Kaže, neka moj život bude drag u Božjim očima. Ja te nisam želio ubiti. Vidite, to je veličanstveno. Kaže, kao što je danas tvoj život bio drag u mojim očima. A mogao je David ubiti Šaula i postati kralj. Pa Bog je obećao da David bude kralj namjesto Šaula. Bog je Davida izabrao za kralja, a Šaul ga je želio ubiti. No, David se mogao riješiti, ali kaže, ja nisam želio podići svoju ruku na tebe. I ovako je David rekao, vidite, rekao je, ako je Bog odlučio da ja budem kralj u njegovom narodu, onda će Bog to izvojevati, ali ja neću postati kralj na svoj ljudski način. Ja neću postati kralj nad izraelskim narodom, tako da ubijem krv toga čovjeka, preko krvi nekog čovjeka, ja neću proći. Ako Bog želi da ja budem kralj, neka On uredi okolnosti, neka On uredi situaciju, ja ću čekati i ja ću biti strpljiv. I David je čekao i bio je strpljiv i dok ga Bog nije postavio za kralja. Ali nije želio ići preko čovjeka. Nije želio ići preko smrti Božjega pomazanika. No zašto vam to govorim? Gledajte, braćo, da je kojim slučajem David ubio Šaula, da je rekao, evo to je to, Bog mi je predao moga neprijatelja i sada ću ga se riješiti. Da je kojim slučajem David ubio Šaula, znate što bi se dogodilo? Bog se ne bi mogao boriti za njega, za njegovu stvar. Jer bi David preuzeo stvar, inicijativu u svoje ruke, na ljudski način bi se borio za svoje pravo i tada se Bog ne bi mogao boriti za njega na božanski način. Da je kojim slučajem David ubio Šaula, možda bi kasnije David i postao kralj, ali nikada ne bi bio tako velik kralj u Izraelu. Nikada ne bi bio Boži pomazanik. Nikada ne bi bio toliko veliki kralj kojega je Bog uzvisio da bi preko njega nama dao gospodina Mesiju i spasitelja. Vidite, a od Davidove krvi, od Davidovog potomstva, Bog je podigao Mesiju. Zašto? Zato što je rekao Bog za Davida, to je čovjek po mojem srcu. No, zašto vam to govorim? Zato što mi često puta znamo stvari uzeti u svoje ruke. I umjesto da svoje probleme i možda sukope sa drugim ljudima stavimo u Božje ruke, kažemo, Bože, ja ću se boriti na tvoj način. Ja neću ići silovito, ja neću ići preko leševa i žrtava drugih ljudi, ja to stavljam u tvoje ruke. Ako je tebi stalo, ako sam ja tvoje dijete, da se ti boriš za mene, ti ćeš to okrenuti u moju korist. Tako puštamo Bogu da se On bori za nas. A što mi činimo? Mi se na ljudski način znamo boriti za svoje pravo. Pa makar i gazili druge ljude, makar uništili nečije živote, samo da se izborimo za svoje pravo. Koliko puta znam ljude, jel, koji su čak znali dati jedni druge na sud, gdje bi se tužili pred sucima i svjetovnim vlastima za neke parnice, sudili bi se, uslijed toga suda, ljudi bi izgubili mir, ljudi bi izgubili zdravlje, jel, ljudi bi jednostavno izgubili mir u svojoj duši jer su na silu željeli izboriti svoje pravo. Pavao kaže,
zašto radije neki puta ne pretrpite štetu. Nego vi se tužite sa braćom. Vi se sudite, jedni druge optužujete, jedni druge mrzite i svađate se, a u isto to vrijeme ta mržnja osvaja vaša srca i truje vaše duše i odvaja vas od Boga i Božjega blagoslova. I znate što će se dogoditi? Kada možda i ostvariš svoje pravo, a će biti bolesna tvoja duša i što ti vrijedi tvoje pravo? Nakon takvih sudova, možda kada ljudi dobiju parnicu, jel, ali su izgubili mir u svome srcu i ljudi su izgubili Boga da se bori za njih, ljudi su izgubili svoje zdravlje. No pokazat ću vam na jednom primjeru da neki puta je bolje čak odreći se svoga prava neki puta nego izgubiti mir u svojoj duši, izgubiti zdravlje. Želim vam to pokazati na ovom primjeru. Jedan par koji je imao otprilike 60-70 godina, simpatičan par, došao k jednom liječniku, oni su u svojoj mladosti bili učitelji. I došli su k liječniku, rekli su, gospodin doktor, u zadnje vrijeme mi imamo problema sa nesanicom, ne možemo mirno spavati. Muž se još žalio na bolest želuca, imao je neke želučane tegobe, a ona imala problema sa srcem, imala je neka probadanja oko srca. No već su prije otišli k specijalistu, specijalist ih je pregledao i nije mogao otkriti nikakve uzroke njihove bolesti. No dok su došli k ovome liječniku, taj liječnik je bio kršćanin, on je jako dobro poznavao Božje upute i Božje evanđelje. I kada su razgovarali, on je pokušao ih navesti, vidite kada su počeli vaši problemi i vaše zdravstvene tegobe. I da su, znate što su shvatili? Da je njihov problem, zdravstveni problem i njihova nesanica zapravo započela sa jednim pismom. I to pismo im je napisao jedan njihov mještanin. Bili su iz jednog manjeg sela i u tom selu jedan čovjek, Manning Kasper, je imao jednu veliku peradarsku firmu, farmu. No i u toj peradarskoj farmi on je snabdjevao, kako je uzgajao perad, on je snabdjevao čitavo mjesto sa jajima. I onda je pisao protiv njih pismo, jer oni su kao umirovljenici, imali su nekoliko kokoši, pa su onda se bavili time i ta jaja od tih svojih kokoši oni su prodavali svome susjedu. I taj man Kasper koji imao tu veliku peradarsku firmu, napisao im je pismo da svojim praćkanjem sa nekoliko kokoši da remete njegov i kvare njegov posao. Šta mislite? On imao čitavu peradarsku farmu, prodavao je po čitavom mjestu i u drugim gradovima, a oni su starci, imali radost i razonodu samo svome susjedu, možda desetak jaja u jednom tjednu. I ovaj je napisao pismo, molim, moj posao trpi radi vašega prodavanja jaja vašem susjedu Hariju. Molim vas da prekinete s time. I kažu, taj muž i ta žena, mislim da su naše tegobe i probleme započele sa tim pismom. Kad im je napisao to pismo, mi smo bili povrijeđeni. Mislili smo, pa mi imamo pravo prodavati susjedu jaja naših kokoši. Jer pa on voli više naša smeđa nego njegova bijela jaja. Međutim, kaže, od toga dana taj Manin Kasper s nama više ne razgovara. Toga dana kada ga sretemo na ulici, on okrene svoju glavu od nas. Osjetimo kako nas mrzi. Nikada tako nešto nismo doživjeli. Nama je toliko teško. Ne znamo što bi učinili, što da počnemo. Jel? Kako da se ponašamo? Jel? I kaže, vidite, da ste vi bili na njihovom mjestu, što biste vi učinili? Jer bi vi i dalje prodavali jaja svome susjedu? Jer bi vi prodavali? Oni su imali svako pravo da prodaju jaja svojim susjedima. Ali da li je u tome bilo računice? Gledajte ovako kako stoje stvari. Kada od tog pisma su se oni uznemirili, zbog toga nemira nisu mogli ni spavati, počeli su fizičke tegobe. Kaže na rengenske snimke, oni su već potrošili na rengenske preglede i druge preglede, oni su već potrošili oko $200. Uz to
izgubili su mir u svome srcu. Uz to imali su te želučane i srčane smetnje. U tome nije bilo nikakvih računica, a zarada od tih nekoliko jaja im je iznosila svega nekoliko dolara. I onda im je liječnik rekao, razmislite o svemu tome. Znate što su, kada su došli kući, oni su rekli, mi ćemo se odreći svoga prava. Premda mi imamo pravo prodavati jaja svome susjedu, ali zbog toga imamo nemir i svađu sa tim čovjeka, mi ćemo se odreći svoga prava. I oni su se odrekli. Prestali su prodavati i nastavili su živjeti svoj život. Nakon par mjeseci oni se javljaju svome liječniku i kaže, doktore, nikada se bolje nismo osjećali. Kako smo prekinuli sa tim poslom, ponovno se mir vratio našu dušu. Sada više ne trošimo lijekove ni te tablete za spavanje. Možemo sasvim normalno spavati. A on kaže, meni su nestali želučane tegobe. A ona kaže, ja više nemam probadanje oko svoga srca. Toga trenutka kada smo se odrekli svoga prava, Bog nam je vratio zdravlje. Bog nam je vratio zdravlje. Jel vidite, braćo, to je to što nas Isus uči. Isus kaže u svojoj rečenici, ako te netko traži gornju haljinu, podaj mu i donju. Ako netko traži od tebe ili što ište, daj mu i ne potraži natrag. To radeći ti činiš da se Bog počinje boriti za tebe. Ti ljudi su se odrekli svoga prava. Ja znam iz iskustva, kažem vam, ljude koji se nisu htjeli izmiriti, nisu htjeli pružiti ruku, nisu željeli pronaći zajedničko rješenje, nego su išli na sud jedan s drugim. Jedan i drugi su doživjeli veliku tragediju. Ne možeš ti na sudnici i parnice rješavati svoje sporove. Možda ćeš dobiti parnicu, ali ćeš ovdje imati nemir. I to će te koštati, jako će te puno koštati. Koštat će te možda srdžbe u tvojoj duši. Koštat će te možda nemira u tvome srcu, ali koštat će te, vjerujem, i tvoga zdravlja. No, kaže jedna priča veli za jednog propovjednika, ne znam da li je priča izmišljena, ali je svakako poučna. Kaže za jednoga propovjednika kako je odlučio prekinuti sa svojom propovjedničkom službom i posvetiti se medicinskoj praksi, postati liječnik. I kada je taj nekadašnji propovjednik postao liječnik, onda su ga pitali, a zašto si napustio službu propovjedanja? Znate što im je on odgovorio? Rekao je, vidio sam da će ljudi više platiti za zdravlje svoga tijela nego za zdravlje svoje duše. Šta mislite, je li bio u pravu? Rekao je, on je postao svećenika, je postao liječnik. I rekao, jer vidio sam da će ljudi više platiti za zdravlje svoga tijela nego što se brinu za svoju dušu. Je li u pravu? Itekako. Nije tu stao. Nakon nekoliko godina je promijenio ponovno svoju praksu i postao je odvjetnik, postao je pravnik. I onda kada su ga pitali, a zašto sad više nisi zadovoljan da budeš liječnik, nek si postao pravnik. Znate što je odgovorio? Vidio sam da će ljudi više platiti da tjeraju svoje pravo nego što će platiti za zdravlje svoga tijela i svoje duše. Kak je bio u pravu, jel tako? Ljudi tjeraju svoje pravo, ako toga gube svoj mir i gube svoje zdravlje. Želim vam to pokazati na jednom primjeru jednog studenta. Taj student se zvao Petar. I on je doživio da su neki ljudi jako teško oklevetali njegovog djeda. I kada su ga oklevetali, on je uzeo za zub te ljude i onda je u svome srcu stvorio odluku da im se osveti. I kada je nalazio se u nekom društvu, u nekom krugu svojih prijatelja, on bi uvijek govorio protiv tih ljudi. Kaže, neki puta bi znao tako oštro govoriti preko njih da bi mu se sve žile ovdje nabrekle. Kaže da bi mu se pesnice stisle i čitavo njegovo tijelo bilo u jednom velikom i teškom grču. Toliko je oštro govorio protiv klevetnika njegova djeda. Jel?
kako je govorio protiv, što je više napadao, to je mržnja u njegovom srcu i ta želja za osvetom je sve više i više rasla u njegovom srcu. No, što se dogodilo? Dogodilo se to da ta bolest, ta osvetoljubivost, da je njega razboljela. Počeo je imati neke želučane smetnje, neke pritiske i onda je došao sa tim smetnjama svome liječniku. I liječnik je nastojao otkriti uzrok njegovog problema. I budući da je taj liječnik također bio kršćanin i da je imao iskustva, duhovnoga iskustva, onda mu je rekao: Petre, gledaj odakle dolazi tvoj problem. Kaže, tvoj problem dolazi iz mržnje, iz tvoje mržnje na te ljude. Ti neprestano u svome srcu gajiš tu osvetoljubivost. Znaj samo jednu stvar. Ako ti ne oprostiš tim ljudima, ako se ne izmiriš, prepusti Bogu pravdu. Bog je pravedni sudac, On će suditi. Nemoj ti pravdu izvojevati, jer će ta srdžba u tvome srcu, ta želja za osvetom i ta mržnja, to će tebe razoriti i upropasiti. Što mislite, da li je taj Petar, taj student poslušao? Nije poslušao. On je i dalje ustrajao. On je odlučio ustrajati u svojoj osveti. Znate kako je završio? Kaže, bolest mu se pogoršala, njegove trbušne tegobe i problemi su postali tako teški da je taj dečko sustao u učenju. Više nije mogao polaziti na fakultet. Na kraju je ta bolest toliko izobličila njegov karakter da je morao napustiti koleđ. Mržnja koju je on zadržavao u svome srcu je uništila čitav njegov život. Tako završavaju ljudi koji se predaju mržnji. U mržnji nema pobjede. U mržnji nitko ne pobjeđuje. Jer mržnjom ti ne možeš pobijediti đavla. Ako mrziš nekoga, ako mrziš ljude koji te napadaju, time se nećeš riješiti svoga neprijatelja. Nego će se stvari samo zakomplicirati za tebe i postati gore. Evo, danas je opće poznato, braćo, da mržnja ne samo da razara najprije čovjekovu dušu, mržnja. Znate, ako je Bog ljubav, On ne može stanovati u srcu čovjeka koji zadržava mržnju u sebi. Ako je u tebi mržnja, a Bog je ljubav, no mržnja i ljubav ne mogu ići zajedno. Ako želiš da u tebi vlada Božja ljubav, primaš Božju ljubav, onda će ta ljubav Božja istjerati mržnju iz tvoga srca. Ali ako želiš ti zadržati mržnju u svome srcu, onda će se ti odreći i ostaviti Božje ljubavi. Moraš izabrati ili mržnja ili ljubav. Što želiš? Ne može jedno i drugo. Pita svoga susjeda, što ti želiš? Mržnju ili ljubav? Što želiš? Što ti želiš u svome srcu? Evo, ja bih molio već da se polako pripreme za igrokaz. Tako da mržnja, ako zadrži u svome srcu, ona te odvaja od Boga. Ako te mržnja odvojila od Boga, ma ti si lak plijen za Satanu. On će već pronaći načina da razori i tebe i tvoj život i tvoje pravo. Mržnja. Jel? Mržnja najprije razara čovjekovu dušu. Ali ne samo da mržnja razara čovjekovu dušu, nego razara i čini bolesnim čovjekovo tijelo. Rekli su znanstvenici neki, liječnici, da mržnja čak do 30% proizvodi bolest u čovjekom tijelu i to bolest raka. Neke liječnici idu tako daleko da kažu da mržnja čak do 70% proizvodi rak u tome tijelu. No, kaže dalje da mržnja i srdžba koje čovjek u sebi nosi prouzrokuju i druge bolesti. Sad slušajte. Koje bolesti, jel mržnja i srdžba mogu proizvesti u tome srcu? Jel, ako čovjek u sebi nosi mržnju i srdžbu, jel one uzrokuju recimo ove bolesti, na primjer kolitis, zatim probleme sa srcem i želucem, probleme sa krvnim žilama, probleme sa tlakom, artritis, rak dojke i mnoge druge bolesti. Ako želiš biti bolestan u tih bolesti, samo nastavi mrziti. Samo nastavite mrziti i nema problema, vi ćete se razboljeti. Jer sad ljudi kažu, upa sad više ne smijemo niti mrziti.
A da ju bilo lijepo mrziti, jer mislim da mi je to zadovoljština barem. Ali ne samo da će mržnja upropastiti tvoju dušu, nego mržnja razara i tvoje srce, tvoje tijelo. Jedna misao kaže, divno, kaže lut je čovjek koji se ne zna srditi, no mudar je onaj čovjek koji ne želi biti srdit. Hoćemo to ponoviti? Ponovite za mnom, lut je čovjek koji se ne zna srditi. Lut je čovjek koji se ne zna srditi. Ali je mudar onaj čovjek koji ne želi ostati srdit. Ali je mudar onaj čovjek koji ne želi ostati srdit. Kako je većina, kad bi mi donijeli procjenu, većina ljudi, jesu ludi ili mudri? Teško pitanje, jel? Mudar je onaj čovjek koji ne želi biti srdit. To je za naše osobno dobro. Gledajte, jedan je liječnik rekao, na tisućama smrtovnica da bi trebalo pisati ovo: žrtva stradala od gunđitisa. Žrtva stradala od gunđitisa. Znate što? Gunđitis, neprestano gunđanje. Pitaj susjeda da će na tvojoj smrtovnici to pisati. Žrtva stradala od gunđitisa. Jesi ti taj čovjek? Da neprestano gunđaš, da neprestano mrmljaš, da s ničim nisi zadovoljan. To je samo znak, braćo, samo znak kako je zatrovano i kako je bolesno tvoje srce. Zatrovano i bolesno tvoje srce. Zato je taj Isusov recept koji nam je Gospodin dao, da praštamo, braćo, i da ljubimo, to je recept koji je siguran da će se Bog boriti za nas. A kada mi oprostimo onima koji nam zagorčavaju život, kada ti oprostiš ljudima koji su ti teški, kada ti oprostiš ljudima koji ti čine zlo, znate što vi činite? Taj otrov mržnje i taj otrov srdžbe, kao da ste otvorili ventil, i taj otrov srdžbe koji bi ubio i uništio tvoju dušu i tvoje tijelo učinio bolesnim, taj otrov ti puštaš da isteče van iz tvoga srca. Stavljaš svoju stvar u Božje ruke da se On bori za tebe, a Bog će se na najbolji mogući način znati boriti za tebe. Zato odrecimo se gunđanja, odrecimo se srdžbe, odrecimo se mržnje i dajmo svoje probleme, stavimo u Božje ruke da se Bog bori za nas na božanski način i Bog će vas blagosloviti. Njegova ljubav će pobijediti, ne zaboravite. Đavla ne možete pobijediti mržnjom. Đavla ne možete pobijediti, đavla koji vas napada preko ljudi koji su vam teški, ne možete pobijediti osudom, niti srđbom, niti proklinjanjem, niti psovkama. Njega možete pobijediti samo Božjim načinom, Božjim oružjem, a to je da ljubite svoje neprijatelje, da ih blagosliljate, da molite za njim, da im činite dobro i da im opraštate. No u propovjedi, ostala mi je još jedna trećina propovjedi pod misom, što ću završiti, a sada bih zamolio mlade iz Pule da vam prikažu upravo tu situaciju, kako je pogibeno ako mrzimo, kako je pogibeno za nas i strašno ako se srdimo, da ćemo najviše na kraju mi sami stradati. Izvolite. Evo, draga braćo i sestre, ja vas pozdravljam u ime cijele svoje ekipe radnika Milosrdnog Isusa iz Pule. Ovoga trenutka vas želim zamoliti za malo pozornosti. Zbog ovakvog terena nemoguće je sve vidjeti, ali na što vas pozivam, što vi trebate? Trebate sjest i samo pozorno slušati, jer igrokaz će se odvijati na više mjesta na stadionu. Hvala lijepa. Ej, Bob! Vidi, i vi ste tu! Ma gle, gdje se mi sretli! Alo, šta ima novoga? Ajde, šta da ti kažem? Kako posao? Jao, Klaudio moj, ne pitaj. Na poslu mi je grozno. Da ti vidiš onog mog šefa, stalno nešto za novijeta, gunđa, galami.
Ma grozan je, zamisli, stavlja mi nemoguće rokove. Sanja, pazi, moram ostajati raditi prekovremeno. Grozno. Radim posao za koji je potrebno barem dvije osobe. Stalno mi prijeti otkazom. Lilja, da vidiš ti to. Plaća mi je malena još i kasni. Ne podnosim više taj posao. A šefa mrzim. Mrzim ga sve više iz dana u dan. Katarina, ti se žališ. A što da ja kažem? Čitav sam život radio. Slomio sam si leđa. A sad živim na onoj crkavici od mirovine. A gledaj one penziće iz Europe. Putuju, uživaju. Adriana, a znaš što je meni najveća zabava? Što? Hraniti golubove na trgu. Niti unucima ne mogu kupiti čokolade. Moja Ljiljo, za to su sve krivi oni političari. Svi su isti. Stalo im je samo do toga da napune svoje džepove. Baš ih briga za nas. Vidi, na prosjački štap su nas tjerali. Ma u grobi nas najradije otjerali. Samo im smetamo. Sanja, draga, ja im to ne mogu oprostiti. Pa kamo li još da idem glasat za njih? Ma lopovi jedni. Oni su krivi što je nama loše. Ja im to zamjeram do groba. E, moj Klaudio, ti si barem zdravo otišao u penziju. A meni je jedina nada da me Isus ostravi. Nikome u životu nije pomogao. I muž, i djeca, i prijatelji. Uvijek su me samo iskorištavali. Napravi ovo, napravi ono, uradi, pomaži. A oni samo gluposti rade koje sam ja morala popravljati za njima. I samo me sramote. Nije ni čudo što sam dobila čir na želucu. Oni su krivi što me sad sve boli. I sad kad ne mogu ništa raditi, više nitko ne mari za mene. Nikad im neću oprostiti. Oni su krivi za sve. Gospođo Ljiljo, ma vi stari samo kukate ko da se cijeli svijet vrti oko nas. A znate li vi kako je nama mladima? Svi od nas žele da budemo dobri, lijepi, pametni, uspješni. Ma dosta mi vas je svih. Ovaj faks na koji ja idem, uopće nemam budućnosti s njim. To mi je samo papir. I onako neću naći posao u struci. Ako i nađem, pa ne mogu ni planirati obitelj, jer će mi dati otkaz. Maka. Katarina, pitanje je uopće da li ću završiti faks. Da ste vidjeli onog profesora jučer, opet me rušio na ispitu, a sve sam znala. To nije fair, bezobraznik jedan, mrzim ga. Vidim, nije vam lako. Ali mislim da je meni najteže. Istjerali su me iz kuće u ovom paklenom ratu. Supruga su odveli, a mene i djecu ispljuvali, istukli i još se smijali. Oda znate kako je biti u žarištu granata i metaka, izgrčen čekati smrt. Ne mogu im to oprostiti. A kamoli zaboravit? Danju i noću progone me slike krvi i užasni krikovi. Život su mi uzeli, ljudi moji, život. Ne mogu im to oprostiti. Ne mogu. Ma recite kako da ih ljubim? Ej, pa što i ovdje moraš pričat na mobitel? Što se ne možeš koncentrirat na susret? Pa dobro, ženo, samo sam se javio Franji. Znala sam. Uvijek ti tvoji prijatelji.
uvijek su ti važniji od svega. Se sjećaš jučer, onaj naš dogovor koliko mi je bio bitan, a ti si ga zaboravio, nikad ti to neću oprostit. A da, Kristina, a ja tebi neću oprostiti što stalno gunđaš. I tu si me dovela, a i sama znaš koliko me živcira ta tvoja zaluđenost. Ovo je tebi zaluđenost? Pa normalno da to tako zoveš kada nikad nisi bio na ovakvom susretu. Samo ideš po birtijama, piješ sa svojim prijateljima. I kakav si ti to muž? Samo mene sramotiš. A sad su ti i moji prijatelji krivi. Pa da, jer da njih nema ti ne bi bio ovakav. A nekad si bio tako dobar. Oni su krivi. Ali ti ne smeta kako te gledaju dok koketiraš s njima. Kako se usuđuješ? A da, ženo, a kad ti izlaziš sa svojim prijateljicama, a naše dijete ostaje doma samo i gladno. Pa zašto ti nisi doma da ga čuvaš? Netko mora i raditi. A ja kao ne radim, sad ti ni moj posao ne valja. Ma pusti posao, tvoja obitelj, ma vidi se da imaš njihovu krv, svi ste tako sebični. I onaj tvoj brat, lopov jedan, nikad mu neću oprostiti što nam je uzeo onu zemlju. A samo da znaš, ni mama ti nije bolja. Uvijek nam se petlja u život i sve bi ona htjela kontrolirati. E dobro, Vilko, vidim da ti ništa ne paše kod mene. Ne paše mi i živciraš me. I ti mene. Treba mi mira. Treba ti mira? Dobro, imaj ti svoj mir. Idem ja otuda i ne vjerujem da ću se vratiti. Valentina. Jesam li ja to čula svoj glas? Tko si? Vilko. Kristina. Adriana. Ljiljana. Klaudio. Sanja. Katarina. Valentina. Dijete moje. Tko si? Ne boj se svoga otkupitelja. Dolazim k tebi prvi, jer znam da sama nisi sposobna doći k meni. Dijete, ne bježi od svojega oca. Započni razgovor sa mnom, Bogom milosrđa. Jer te želim obasuti svojim riječima praštenja i svojim milostima. Kako mi je dragocijena tvoja duša. Upisao sam te u svoje ruke. Ti si se urezala jednom dubokom ranom u moje srce. Gospodine, čujem tvoj glas koji me poziva sa krivog puta na obraćenje. Ali niti imam hrabrosti, a niti snage za to. Ja sam tvoja snaga. Ja ću ti dati jakosti za borbu. Gospodine, spoznajem tvoju svetost i bojim se tebe. Zašto se bojiš mene, moje dijete, Boga milosrđa? Moja svetost ne sprečava me biti milosrdan prema tebi. Vidi, dijete moje, za tebe sam osnovao prijestolje milosrđa na zemlji. To prijestolje je sveto hranište i iz njega želim sići u tvoje srce. Gledaj, nisam se okružio pratnjom niti stražarima.
Ti imaš pristupa meni u svako vrijeme. S tobom želim razgovarati u svako doba dana i darivati ti milosti. Gospodine, bojim se da mi nećeš oprostiti moj velik broj grijeha i da mi nećeš oprostiti moje nepraštanje drugima. Moja bijeda ispunja me tjeskobom. Moje milosrđe je veće nego tvoja bijeda i bijeda cijeloga svijeta. Tko može izmeriti moju dobrotu? Radi tebe sam sišao s neba na zemlju i dao se prikovati na križ. Za tebe sam dozvolio da mi kopljem otvore moje presveto srce i time sam za tebe otvorio izvor milosrđa. Dođi i crpi moje milosrđe. Ponizno srce nikada ne odbijam. Dođi mi u susret i predaj mi sve tvoje potrebe, svoja nepraštanja i svoju bijedu. I ja ću te ispuniti svojim blagom. Gospodine, ti si svojom dobrotom pobjedio moje okamenjeno srce koje nema snagu oprostiti. Puna poniznosti i povjerenja dolazim k tebi. Podari mi rukom svećenika oproštenje mojih grijeha. O Gospodine, osjećam kako se milost i mir spuštaju na moju jadnu dušu. Osjećam, Gospodine, kako me okružuje i prožima tvoje milosrđe. Ti si mi više oprostio nego što sam se usudila očekivati i mogla misliti. Tvoja dobrota, Isuse, nadišla je sve moje želje. Sada te ispunjena zahvalnošću za mnoge milosti pozivam u moje srce. Lutala sam u naokolo kao izgubljeno dijete, a ti si mi ostao vjernim ocem. Umnoži u meni svoje milosrđe, jer vidiš kako sam slaba. Dijete, ne govori više o svojoj bijedi, jer ja sam je već zaboravio. Čuj, moje dijete, što ti želim kazati. Nasloni se na moje rane i crpi sve što tvoje srce želi iz izvora života. Preobilno pij iz izvora života i nećeš zastati na putu. Promatraj sjaj mojega milosrđa i ne boj se nikoga i ničega. Slavi moje milosrđe. Smrt je blizu.
Mrzim šefa. Nikada im to oprostiti neću. Oni su krivi što sam bolestan. Do groba im to neću oprostiti. Za sve su drugi krivi. Dragi brate i sestro, sada te pitam ovoga trenutka, da li ti u svom životu izgovaraš te riječi? Riječi koje razaraju međuljudske odnose, koje razaraju ljubav i suosjećanje među ljudima. Riječi koje razaraju ovaj svijet. U Evanđelju po Mateju piše: ljubi svoje neprijatelje, moli za one koji te progone. I onda se pitamo, pa da li ove riječi dopiru do ljudskoga srca? Ili nam je možda draži onaj drugi nauk: ljubi svoje bližnje, a mrzi svoje neprijatelje. Ne znam koju od ove dvije opcije ti koristiš, ali jedno sigurno znam. Da Bog nas sve jednako voli, da more njegovoga milosrđa se danas izljeva i na mene i na tebe. Podigni svoju glavu, pogledaj sada u nebo, pogledaj u sunce. Da li to sunce danas izlazi i nad dobrima i nad zlima? Jesmo li danas ovdje svi pravedni? I to nam je dokaz da nas Bog sve ljubi, da nas Bog sve jednako voli. Danas, kada budemo molili Oče naš, staćemo pred svoga gospodina kao njegova djeca i tražit ćemo od njega oprost, oprost za naše grijehe. Ali znaj, brate i sestro, da kada budeš tražio oprost u istoj toj molitvi, treba ćeš donijeti svoje svjedočanstvo praštanja drugima. Treba ćeš donijeti svoje svjedočanstvo kako ti ljubiš svoje neprijatelje, kako ti njima opraštaš. Bog, jako konkretno, ulazi u naše molitve, u naše prošnje. I zato te pozivam da budeš jako oprezan. Ako ne opraštaš, a moliš za oprost, naučiš na sebe samo osudu. U drugom dijelu igrokaza mogli smo vidjeti tu ljubav silnu, neshvatljivu. Mogli smo vidjeti Isusa koji izlazi prvi prema nama, koji se želi nama darivati, koji ne gleda na naše slabosti, na naše grijehe, na naša nepraštanja, na našu bijedu. Draga braćo i sestre, nemoguće, nemoguće je uistinu ljubiti i opraštati, a da prije nismo sami iskusili praštanje i ljubav Isusovu. Sjeti se samo ovoga trenutka koliko ti je Bog puta u životu oprostio. I sigurno više od one poznate brojke 70 puta 7. Čuli smo kako Isus govori grešnoj duši, kako govori: duboko sam te urezao dubokom ranom u svoje srce. I govori: ne boj se, ne boj se svoga otkupitelja. To Bog danas govori meni i tebi na ovome mjestu. Kako god da se osjećaš, ne boj se, ne boj se svoga otkupitelja. Isus kaže da nikada, nikada neće odbiti ponizno srce, srce koje ga traži. Samo iskusivši Božje milosrđe, Božje praštanje u svome životu, i ti ćeš, sestro i brate, danas biti potaknut da praštaš. Jer nemoguće, nemoguće je praštati ako to praštanje nisi iskusio u svome životu. Molim te da danas, da danas dopustiš da krv i voda poteku na tebe, na tvoje i moje kameno srce, da nas Isus okupa u moru svoga milosrđa. Jer kada se nalazimo u milosti,
onda imamo nadnaravnu ljubav, ono što svaki kršćanin treba posjedovati. Onda imamo ljubav za neprijatelje, za one koji nas progone, jer ne ljubim ja, ljubi u meni Isus Krist, ljubi u meni ljubav vječna. Na drvu srama čuli smo u pjesmi, Isus svoju ljubav prema nama pokaza. Pogledajte, braće i sestre, u križ. Pogledajte kako je Isus tu ljubav prema nama pokazao. Praštajuću ljubav koju danas želi da iskusi svako od nas. Za nekoliko trenutaka pred nama je sveta misa. Ne znam kako se ovoga trenutka osjećaš, ali te pozivam, zaviri duboko u svoje srce. Ako postoji ikakvo nepraštanje, ako ne postoji ikakva mržnja, donesi to danas Isusu ovdje na oltar, da ti Isus pomogne, da možeš ljubiti svoje neprijatelje, da možeš praštati, jer On će ti dati tu snagu. Zato vas pozivam da samo s Isusom možemo pobijediti zlo. Jer čuli smo već u prvom dijelu kateheze, čovjek nije naš neprijatelj. Jer Isus je za svakoga od nas umro. Naš neprijatelj je grijeh, zlo, a to možemo pobijediti samo s Isusom. Ako se u istinu uzdamo u njega. Zato vas svih zajedno pozivam da izgovorimo rečenicu koja piše na dnu ove slike. Isuse, uzdam se u tebe, a ne u sebe. Amen. Predraga braćo i sestre, evo sada započinjemo sa središnjim slavljem današnjeg susreta, a to je sveta misa. Radosni smo što možemo podijeliti taj veliki događaj jednog našeg brata svećenika koji je proživio 50 godišnjicu misništva. I to je prečasni monsignor Josip Frkin. Evo, jedan veliki pljesak za našeg brata. Želimo danas zahvaliti Gospodinu za njegov život. Inače, proslava njegove 50 godišnjice misništva će biti 1.7. ovdje u Velikoj Gorici, ali evo, on je baš i župnik u Velikoj Gorici, čovjek velikog srca i velikog duha. Jer mnogi mladi svećenici, mi kažemo med sobom koji smo mladi svećenici, a možda budemo u duhu stari, nema više onog elana, nema više onog poleta, a čovjek koji ima 77 godina je ko dječak, ko David koji želi služiti Bogu. Hvala njemu za sve što je Gospodin učinio u njegovom životu, što ga je pozvao u svećeništvo i za sve što je Josip Frkin dao Gospodinu u svojoj službi. Neka mu Bog bude nagrada i pomolim subrata da započne ovu svetu misu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Sestre i braćo, evo zahvalan sam velečasnom Draženu koji mi je dao čast voditi ovu svetu misu. 50 ljeta svećeničkog života prohujalo je, skoro meni bih rekao, kao vihor. Ali u tom vihoru bilo je divnih Božjih djela. Ja s vama zajedno danas želim zahvaliti, kao što ću to i danas dva tjedna, u pet popodne pred mojom crkvom, zahvaliti Bogu za sva dobra koje mi je učinio. Ali ne samo moja, nego i sva dobra koja je vašim srcima podijelio. Dar života koji nam je dao. Tolika dobra smo, samo ne znamo mi gledati, ne znamo zahvaljivati, zato evo zahvaljujemo. A na ovaj oltar stavljamo i sve one koji imaju teškoće, najrazličitije.
Ja jednog mladića Ivana, jednog dječaka Filipa, za čije se život bore liječnici, ali i sve bolesne patnike na tijelu i duši stavljamo na ovaj oltar, da se proslavi Gospodin. On je čudesan u svojoj ljubavi prema nama, zato otvorimo svoja srca, stavimo svi svoje teškoće i probleme na ovaj oltar, stavimo ovaj kaleš ono što trpimo, a u kruh ono što radimo i naše planove. I kao što će Kristova riječ kruh pretvoriti u život tijelo Kristovo, a vino u krv, tako će našavši ovdje naše prikazane poruke i darove pretvoriti to u milost i nosit ćemo je kući. Nemojmo zaboraviti u ovom trenutku onu krasnu uspomenu na malu Tereziju koja je poljubila u 5. godini života u sakristiji svetu, odnosno još hostiju koja je tek bila pripravljena za svetu misu. Pa je časna sestra rekla: Terezija, pa to još nije Isus, zašto to ljubiš? Još tu nema Isusa. A mala je Terezija rekla: znam da ga nema, ali kad on dođe, on će naći moj poljubac. Evo, ja bih htio da on nađe svaki vaš poljubac ovdje u ovom da. Svaki vaš dar, svaku vašu preporuku, svaku vašu bol koju možda niko ne može riješiti na zemlji, ni medicina, nažalost, koja puno dobra čini ljudima, i stavit ćemo i naše liječnike da budu uspješni, ali ima stvari gdje i oni sami kažu sve je u Božjim rukama, ali zato Isus je, kako je rekao otac Leopold Mandić, naš lijek i naš liječnik, najmoćniji. Zato smo pjevali tako tom divnom imenu ove pjesme prije toga. Pa evo sada s takvim skrušenim srcem slavimo božansku žrtvu u koju će on doći s nama zajedno, ovaj Boži narod, i onda nas sve prikaza svom nebeskom ocom sa svim što imamo i što jesmo. I da bi nas Gospodin uslišio, zagledajmo se u to naše srce, koje je koji put bilo i nevjerno Gospodinu, koje je više tražilo sebe nego slavu njegovu. Pa evo, sve recimo, nek nam oprosti, a on se opraštanjem proslavljuje, njegovo milosrđe se proslavljuje, i što su veći grijesi, to je veća proslava kad njegovog milosrđa kad oprašta. S tim raspoloženjem se kajmo, ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Čitanje druge knjige o Samuelu. U one dane Natan reče Davidu: ovo govori Gospodin, Bog Izraelov. Ja sam te pomazao za kralja nad Izraelom. Ja sam te izbavio iz Šaulove ruke. Predao sam ti kuću tvoga gospodara i tebi u krilu žene tvoga gospodara. Dao sam ti dom Izraelov i dom Judin. I je li to premalo, još ću ti dodati. Zašto si prezreo Gospodina i učinio što je zlo u njegovim očima? Ubio si mačem Uriju Hetita, a njegovu si ženu uzeo sebi za ženu. Ubio si ga mačem Amonaca. Zato se neće nikada više okrenuti mač od tvoga doma. Ta prezreo si me i uzeo ženu Urije Hetita da ti bude žena. Tada David reče Natanu: sagriješio sam protiv Gospodina. A Natan odvrati Davidu: Gospodin ti oprašta tvoj grijeh. Nećeš umrijeti. Riječ Gospodnja. Živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Galačanima. Braćo,
Znamo, čovjek se ne opravdava po djelima zakona, nego vjerom u Isusa Krista. Zato i mi u Krista Isusa povjerovasmo da se opravdamo po vjeri u Krista, a ne po djelima zakona, jer se po djelima zakona nitko neće opravdati. Ta po zakonu je ja zakonu umrijeh, da Bogu živim. S Kristom sam razapet, živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. A što sada živim u tijelu, u vjeri živim u Sina Božjega, koji me ljubio i predao samog sebe za mene. Ne dokidam milost Božje. Doista, ako je opravdanje po zakonu, onda je Krist uzalud umro. Riječ je Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme neki farizej zamoli Isusa da bi blagovao s njime. A on uđe u kuću farizejevu i priđe stolu. Kad eto neke žene koja biješe grešnica u gradu, doznada je Isus za stolom farizejevoj kući, pa ponese alabastrinu posudicu pomasti i stade od ostrah kod njegovih nogu. Sva zaplakana poče mu suzama kvasiti noge, kosom ih glave svoje otirala, cjelivala i mazala pomašću. Kada to vidje farizej koji ga pozva, pomisli: kad bi ovaj bio prorok, znao bi tko i kakva je to žena koja ga se dotiče, da je grešnica. A Isus da mu odgovori, reče: Šimune, imam ti nešto kazati. A on će: učitelju, reci. A on: neki vjerovnik imao dva dužnika. Jedan mu dugovaše 500 denara, drugi 50. Budući da nisu imali odakle vratiti, otpusti obojici. Koji će ga, dakle, od njih više ljubiti? Šimun odgovori: prednije vam onaj kojemu je više otpustio. Reče mu Isus: pravo si prosudio. I okrenu ženi, reče Šimunu: vidiš li ovu ženu? Uđoh ti u kuću, nisi mi vodom noge polio, a ona mi suzama noge oblila i kosom mi svojim otrla. Poljupca mi nisi dao, a ona, otkako uđe, ne presta mi noge cjelivati. Uljem mi glave nisi pomazao, a ona mi pomašću noge pomaza. Stoga kažem ti, oprošteni su joj grijesi mnogi, jer ljubljaše mnogo. Komu se malo oprašta, malo ljubi. A ženi reče: oprošteni su ti grijesi. Sustavnici počeli na to među sobom govoriti: tko je ovaj da i grijehe oprašta? A on reče ženi: vjera te tvoja spasila, idi u miru. Zatim Isus zareda obilaziti gradom i selom, propovjedajući, navješćujući evanđelje o kraljestvu Božjem. Bila su s njim 12 i neke žene koje bijahu izliječene od zlih duhova i bolesti. Marija zvana Magdalena, iz koje bijaše izagnao 7 đavola. Zatim Ivana, žena Herodova upravitelja Huze, a Suzana i mnoge druge. One su im posluživale od svojih dobara. Riječ Gospodnja. Ma primite Božji blagoslov. Gospodin bio uvijek s vama.
Neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Amin. Neka vas licem svojim obasja i milostiv neka vam bude. Amin. Neka pogled svoj Gospodin svrne na vas i mir vam podari. Amin. I blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Amin. Blagoslivljajmo Gospodina. Amin.